Italija, prvi finalist ovog eura, očekivano, pošto smo svi njih stavljali da će doći do finala, a za drugog finalista će odlučiti utakmica između Engleske i Danske, koja će se desiti danas na večer. Vidjet ćemo kako će taj susret završiti, ali mi za ovaj prvi susret znamo finaliste, dakle Italija će igrati protiv pobjednika između Engleske i Danske u finalu europskog prvenstva. Vidjet ćemo kako će se Engleska snaći protiv Danske. Naravno, Italija, možemo reći da im je Španjolska bila prva prepreka na kojoj su se, možemo reći, kao malo trebali potruditi, ne kao malo potruditi, nego jednostavno ono, igrali su dosta teško protiv njih. Španjolska je diktirala ponekad tempo, ali Italija je dosta diktirala tempom, tako da je bilo dosta izjednačena utakmica. Dakle, za prvi gol je zabio u 60. minuti Federico Chiesa. Malo se odbila ta lopta do Chiesa, koji je na kraju to pospremio u desni kut unala Simona. I na kraju je kasnije, poslije tog, u 80. minuti pred kraj utakmice, predivnim pasom Danija Oma do Alvara Morate, koji zabija za 1-1 Alvara Morata, znači u 80. minuti za 1-1. Dakle, to je taj susret koji se desio, ali mi ćemo u ovom videu raditi još jedan susret, točnije malo izvan europskog prvenstva. Dakle, Dinamo Zagreb protiv Valura danas u 19 sati, prvo kolo Lige prvaka, to je kvalifikacije za Ligu prvaka. Dakle, Valur Reykjavik, klub iz Reykjavika, točnije iz Islandske lige, bili su prvi na tablici u Islandskoj ligi. Dakle, mislim da tu Dinamo jednostavno ne treba imati problem, da čak neće ni igrat sa prvim sastavom. No, vidjet ćemo kako će to sve izgledati vidjet ćemo kako će to sve izgledati na toj utakmici. Znači, danas u 19 sati, točnije 7.7. Dinamo protiv Valura. Kao što sam već rekao, Valur možda čak i najpoznatiji klub sa Islanda. Možemo reći jedan dobar protivnik, ne mogu reći baš da je dostojan Dinamo, no vidjet ćemo danas kako će to izgledat. Mislim da čak Damir Krznar neće ni staviti prvi sastav, nego da će biti kombinirano. Da ćemo vidjeti kako će to izgledati. Znači, ovo je jedan kratak video, uglavnom sve sam objasnio ukratko što se sve izdešavalo. Znači, Italija prvi finalist ovog europskog prvenstva, Dinamo danas protiv Valura u 19 sati. Mi se vidimo u sljedećem videu, a ja vam želim lijep pozdrav i doviđenja.